pošto sam i sama znala biti ponekad kratka s novcima za hranu, to me je naučilo znači da nitko ne smije u 21. stoljeću biti gladan i tu smo došli na ideju da tu hranu podijelimo s drugima, jer kako smo i rekli, u 21. stoljeću nitko ne zaslužuje biti gladan.